ponedjeljak, 30. studenog 2020. godine, pogledajte film Demo na Hrvatskoj radioteleviziji. 10 dana smo to snimili, ali je bilo ubitačno. Od jutra do sutra. Branko Šmit, redatelj koji ne da disat. Jutra točno u 8 sati, navečer završavamo u 8 sati. Tako da je po cijeli dan je trajalo. 10 dana je dobio rok da se snimanje, to u 10 dana koncipirao. Ali prije toga je išla strahovito dobra priprema, tako da nije bilo potrebno scenarije, to jest scene ponavljati i tako dalje. Jer već smo bili uigrani tim i već smo znali šta hoćemo i tako da se ponašamo. I neke stvari se dogodile u tom filmu, kao da je Bog odozgora poslao jedan dašak dobrote, naći pilota koji je stvarno autentičan tamo, nismo znali da je tamo, crkva koja u Petrinji zvoni i upozorava svećenik na misli što treba raditi. U Dalmaciji dole nalazim dijete slično meni, iste karakteristike, tako da je sve je to složeno i priča i čak i kuću kako sam ja živio. Tako da ima tu simbolike na milion načina. Demo je film o velikoj mitskoj ljubavi kakva se događa samo u presudnim životnim situacijama. Razgovarao sam s ljudima poslije premijere filma. Mnogi su se zaljubili u sliku ljubavi kako je prikazana u ovom filmu. Nije bio klasičan dokumentarac ratni, nego je otišao u neku priču drugu. Obiteljsku, ljubavnu priču o preživljavanju, priču o čovjeku, priču o jednoj obitelji što je sve prošla od 90. do tu. Znači čovjek je, i na kraju krajeva čovjek je u 52 minute, 52 godine života moga stavio unutra. Jer je to obličio i popratio sa nekakvim krasnim singlovima, pjesmama i tako dalje. To on sve ima u glavi i stalno te uvijek iznenadi u nečeme. Postaviti kameru i pričaj. Demo je ratni film, bez ratnih scena. Svi mi koji smo bili u Domovinskom ratu i svi koji su ikada bili u bilo kojem ratu i ostavili žene kod kuće, predobro će razumjeti ovaj film. To je film o svemu što su osjećale žene dok su muževi bili na frontu, a one su bile doma sa svojim strepnjama i iščekivanjima. Zainteresiranost je ogromna, jer je drugačija od drugih. Drugačija priva, nije ona klasična priča dokumentarca, sad ćemo mi stati iza nekakvog plišane zavjese i bit ćemo, u stvari ispred plišane zavjese pričati, ne znam, jedna lampa i sjedi u fotelju i priča. Ne, ovo je polako, rekao bi, dokumentarno igrani film. I on je drugačija je tematika oko njega, zato sam i prihvatio da bude takav. Znači, on je sasvim drugi. I dobro je Branko Šmit to rekao, ovo će pomaknuti standarde dokumentarnog filma. Demo je film o velikim životnim odlukama i svatko se može poistovjetiti sa životnim situacijama koje prolaze njegovi protagonisti. Svakoga će dirnuti neki trenutak u tom filmu. Ljubav, prijateljstvo, skrb, vojnička čast, osamljenost, borba za normalan život, borba za bolje društvo, borba. Kad pogledaš taj film, otvori ti se toliko toga o čemu možeš pričati i pričaš nakon što si ga odgledao. Pogotovo u tome ratu moraš donositi brzo odluke. Odluke moraš donositi u sekundi. Bez obzira bio na terenu, bio u akciji, bio u pucanju, ne bio, moraš donositi odluke. Prema tome, to me tako naučilo. Rat me je rekao i napravi čovjeka od mene koji donosi odluke za sat, dva, tri, bez obzira na sve. Tako sam se ponašao i kad sam stradao. To isto što sam donio odluku, vjerojatno podsvijesti, da se vratim, mada me tamo čekao raj, koji sam trebao ukoračiti proći tu ramu i tamo na pamuku spavati, ležati, uživati u jednome prekrasnome, ugodnome mjestu. Vratio sam se nazad, ponovo moram križ nositi za svoju obitelj i tu sam rekao idem se vratiti, jer ne mogu ostaviti to dvoje ljudi, suprugu i sina, Mariju i Lovru ne mogu ostaviti, moram se za njih brinuti pa kako bude mogao. Film Demo režirao je
i scenarij napisao Branko Schmidt. Majstorski je to napravio. Film je pun zapleta, iščekivanja, trenutnih raspleta i kad misliš da je sve ok i da se život vratio u normalu, sve se izokrene i sve ide ispočetka. Branka Schmidta sam upoznao na jednom rođendanu kod Karla Schmidta, njegovoga stričevića, čovjeka koji je 100% invalid, teži od mene, koji uspješno vodi firmu. On je čovjek koji je došao tu iz Njemačke, otvorio firmu 90. godina i bavi se prodajom ortopedskih pomagala. Zapravo odatle sve i počelo oko našeg filma. Sa 2 viskije smo popili, onda smo počeli pričati. I ja sam mu rekao, ne može moj cijeli ratni put u toj priči stati u nekakvih sat vremena. To je duga priča, to ćemo, kad bude, ja ću napraviti o tome, možda čak i napisati knjigu ako mi se bude dalo. I čovjek je samo šutio, nasmijao se i rekao, sve može stati kad se hoće. A otrov stoji u maloj boci, uvijek. I stvari dobre stoje u malim kutijama. Velike stvari stoje u malim kutijama. Dogovarali smo se mi oko toga, kažem, skoro 2 godine. 2 godine oko toga kako, šta, kud i kako. I hoćemo, nećemo. I jedan put smo dogovorili i došli i dogovorili lokaciju od Dalmacije, Petrinje i Zagreba. Te 3 lokacije smo napravili. I onda smo mi to obišli te lokacije prošlo ljeto. Prije 6. i 7. mjesec i to se njemu dopalo. I tako smo posle obišli lokaciju u Petrinji, obišli lokacije u Zagrebu i čovjek je rekao snima se 1.9. Puno je takvih vrhunaca u filmu Demo za koje se čovjek zaljepi. Demo, Miodrag Demo, je ratni zapovjednik, odlučan, poduzetan, dinamičan i droželjubiv čovjek. A onda doleti granata. Čovjek se odlijepi od purpurne i tople i u jednom trenutku privlačne boje smrti i život se izokrene. Čovjek ostaje sam i sve što mu je na duši može podijeliti jedino sa svojom suprugom. Tu je drama na vrhuncu. Šta je mene spaslo iz tog svoje nedaće, to sam doživio. Danji dan rata, prvi, rekao bi, metak ispucao, zadnji metak ispucao, obitelj, toplina doma, zajedništvo, ljubav, čežnja za životom, za ponovo vraćanje u normalan život, hrabrost, supruge, majke, sina, sve to. I dapače mi je drago da je tako film koncipiran, da i ove druge heroje iza nas koji su bili da njih prezentirao pod prvo mjesto. Mi smo bili vojnici, mi smo pucali, znaš što smo radili, gdje smo bili vojnik na vojnika, to je klasična priča, ali ovo što su oni prošli iza, to vrijedi i spomenuti. Zato sam i pristao da taj film takav bude, kad sam vidio scenarij, i zato mi je drago što su ovi naši poduzetnički heroji došli u prvi plan. U filmu ćete vidjeti veliku upornost, ali i veliku dilemu što i kako činiti. Čućete. Država je 100% ratnom invalidu dala sve. Dala ti je stan, dala ti je pristojnu mirovinu, dala ti je automobil, a zapravo ti nije dala ništa. Ostaješ sam. Odeš s nekim društvom, popiješ 1 pivo, 2 piva, 10 piva, ubijaš se u pivu, a od života nemaš ništa. I što se onda dogodilo Miodragu Demi? Pozvao ga je jedan čovjek i život je opet krenuo. Pogledajte film. Današnji dan rada ovdje u uredu čovjeka ispunjava. 20 godina to mene ispunjava rad ovdje. Teška je populacija branitelja. Ljudi su problema svaki dan. Jutro se bilo ljudi 3-4 za stan, za zbrinjavanje i tako dalje. Međutim, sve to prođe, riješi se, napravi se i čovjek je sretan. Čovjek sam odlučio da moram ići raditi. Jednostavno nisam mogao biti doma, nisam mogao gledati kladionice, nisam mogao gledati televiziju, nisam mogao gledati gluposti koje se nameću s druge strane. Tu je država strašno pogriješila. Po meni, po mom mišljenju, to moram reći, tu je država pogriješila. Država je trebala, umjesto puste milijarde koje su utrošili na umirovljavanje i dijagnoze PTSP-a,
trebala je ljudima dati da nešto rade. Ja samo znam da u jednom proračunu godišnjem, da je Jadranka Kosor, mislim, nažalost to napravila, 1 milijardu kuna dala da se ljudi mladi od 30 godina umirove. To je bilo katastrofalno po pitanju hrvatskih branitelja. Ali nije bilo briga što će biti s čovjekom. Bitno da oni politički cilj ostvare. Međutim, ja sam to shvatio, skužio i rekao sam, nećeš ići na taj nivo, ićeš raditi nešto. I to je to. I hvala gradonačelniku na pozivu. Čovjek me pozvao uredno, došli su prijatelji naši zajednički. Zapravo je bilo ključno okidač u Sinju, na Alci jednoj, kad nas je prijatelj zvao Norac Vojvoda dok je tad bio, da smo se dogovorili donekle i imali indiciju da ćemo stvoriti nekakav odjelić za branitelje koji će brinuti o braniteljima grada Zagreba. I tako on me pozvao, ja sam došao, prihvatio, dao autonomiju rada, djelovanja. Zapravo smo od jednog odjela od 3 ljudi narasli na 50 i nešto ljudi. I mislim da može nam biti zahvala ministar hrvatskih branitelja koliko posla obavljamo mi u gradu Zagrebu. Zapravo on i ne treba ništa to rješavati, mi rješavamo skoro sve. Tako da mu grad Zagreb je najveća populacija hrvatskih branitelja, 1/4 hrvatskih branitelja donekle riješen. Prema tome mislim da mora čovjek biti zadovoljan i sretan i mora priznati da je to. Zapravo mi imamo jednu, rekao bi, mini ministarstvo u Hrvatskoj. Jer grad Zagreb je uvijek odskakao u nekakvim stvarima, u nas standardima i taj nas standard se pozna i prepozna. I drago mi je da su puno uzeli tih elemenata mjera koje smo mi donijeli kroz Skupštinu, da je ugrađeno u novi zakon o pravima branitelja. Hrvatska do sada nije imala tako snažan, istinski, nepatetičan i životni dokumentarac o nekom od nebrojenih hrvatskih junaka iz Domovinskog rata. S tom se situacijom u kojoj se našao Miodrag Demo, onako kako je ispričao redatelj Branko Schmidt, može poistovjetiti bilo koji čovjek u Hrvatskoj i bilo koji čovjek na kugli zemaljskoj. Kažu ljudi 1000 poruka šalje. Pa naravno 1000 poruka šalje života, 1000 poruka šalje patnje, 1000 poruka šalje i sreće. Znači sve segmente je uhvatio životne. I to je on, mislim da je to vrhunski napravio. Mislim, vidim da ljudi koji su zvali posle premijere u Hrvatskom narodnom kazalištu, i to hvala svima koji se potrudili iz grada koji su to napravili. Hvala i Hrvatskoj vojsci, Nemo 6 je dala tehniku, helikoptere, tenkove i asistenciji Ministarstva branitelja. Znači, bilo je puno toga uključeno i doista svi su došli u susret i svim generalima, zapovjednicima, časnicima, dočasnicima, ljudima koji su učestvovali u filmu, što su bili iskreni, što su rekli ono što je najbitnije, istinu reći. Jer istina razara, sve zidove ruši i oslobađa jedan prostor koji je čovjeku ugodan i drag. Vidim da mlađi svijet je prema tobi orijentiran kako to išlo i vidim da traže ljudi, da traže stik, da kažu kad će biti CD snimljen, kad će se moći gledati, kad će moći vidjeti to sve skupa, ali bit će na Hrvatskoj televiziji u ponedjeljak u 8:10, 30. ovog mjeseca, što će biti cijela hrvatska javnost. I onda će moći biti distribuiran već imam zahtjev od Zadra, Slavonskog Broda smo već dali intervju. Mislim da će biti prikazan i u Petrinji i mislim da će biti prikazan i u Varaždinu, već sam ima nekakav poziv, tako da ćemo posle ići to prikazati svugdje. Ponedjeljak, 30. studenog 2020. godine, pogledajte film Demo na Hrvatskoj radioteleviziji. Skrivam se, al čujem ti glas, osmijehom rušiš zidove iza kojih spavam ja. Skrivam se, ma jesi li tu, bježim od tebe, ali vidim ne.